Klinci i klinceze, dobar vam dan. Na redu je nova epizoda emisije posvećene velikima i malima. Ostanite s nama. Male Zaprešićane razveselio je jedan od 10 najboljih dječjih mađioničara na svijetu, Jozo Bozo. Omiljeni mađioničar izveo je svoj magični show i razgovarao s djedom Razom. Dok neki na kraju godine zbrajaju prihode, rashode i druge slične podatke, popularni dječji mađioničar Jozo Bozo zbraja dječje osmijehe. Stvarno, ove godine se napravio puno dječjih osmijeha i godina je bila fantastična, svi su veseli da me vide, često ljudi zaboravaju da su dvije godine, da smo imali koronu, pa nekako i svi su jako željni i svega i svačega, tako da jako sam sretan da sam opet natrag sa svojom publikom i ponovo sam tu u Zaprešiću, to me posebno veseli. Jozo Bozo nastupa i uveseljava djecu i odrasle od 1992. ali još uvijek ovaj posao radi s istim entuzijazmom. Djeda, možeš njaka! Ostario jesam, ali mislim da u duši nisam ostario toliko. Mnogi ljudi komentiraju da se moj entuzijazam nije smanjio. Ja čak mislim da se moj entuzijazam povećao. Zbog toga što nakon 14.000 predstave, nakon 31 godinu profesionalnog rada, ja sam dosta dobro polovio sve te tehničke dijelove i sad se više ne sekiram oko mnogih sitnica i puno bolje držim stvari pod kontrolom. Mislim da mogu se više posvetiti time da svako dijete pogledam u oči, da svako dijete nasmijem, da svako dijete posebno doživim i da vam prenesem svoje emocije i nadam se da će još dugo godina biti ovako. Jozo Bozo, koji ovaj show izvodi s djedom Razom, u svojoj karijeri proputovao je čitav svijet. Ja sam bio na svih 6 kontinenta, djed Božićnjak također, on je možda čak bio na Aljaski, ja nisam bio, ne na Aljaski, nego na Antartici, ja nisam baš bio na Antartici jer tamo je vrlo slaba naseljenost, navodno nema djece uopće, ali djed Božićnjak je vjerojatno bio. Da, naputovali se, jesmo, veseli smo mnogo djecu, bilo nam je prekrasno i fantastično i uživamo i svake godine sa djedom Božićnjakom ili ti djedom Razom, veselim se uvijek putovati i uvijek pripremamo nove čarolije. Za mađioničarske trikove najbitniji su prsti koji se smrznu tijekom ovako velikih hladnoća. Jako je teško raditi, ja čak imam ovako malo se pomažem da im bar neka gipkost. Ostaje, moram imati vrhove prstiju slobodne, a opet s druge strane teško raditi po ovoj hladnoći. I zato baš sam se malo i prehladio, sinusi su otišli i tako dalje, to je uvijek dosta izazovno kod ovih predstava. Mnoge su vani, neke su unutra, neke su u dvoranama koje su hladne, neke su u dvoranama koje su prevruće, često nosimo jako puno opreme, djed Mraz ima puno poklona i jednostavno čovjek se jednostavno prehladi. Međutim, kad me ljudi pitaju ovih dana kako sam, ja kažem, a fantastično sam, jedno što nisam dobro. Onda pitaju pa kako to je, pa kažem, a super je, imamo puno predstava, imamo puno djece, vidimo, baš nam je lijepo, veselimo se i tako dalje, ali sam se malo prehladio. Ali ne do Bog većeg zla, prehlada je dio zime, pa dio i adventa, valjda, pa evo, nosimo se s time i veselimo se i dalje. Hvala lijepo svim Zaprešićancima i Zaprešićankama i veselim se što sam opet ovdje i velika pusa i sve najbolje svima u Zaprešiću. Jozo Bozo je višekratno u Sjedinjenim Američkim Državama biran među 10 najboljih mađioničara za djecu na svijetu, a 2011. godine je u Hollywoodu izabran za mađioničara godine za djecu. U prostorijama Zagrebačke županije održana je tradicionalna božićna prodajna izložba učeničkih zadruga Zagrebačke županije. Na njoj su vrijedni zadrugari pokazali sve što su naučili i napravili tijekom godine. Prodajna izložba ukrasnih i uporabnih predmeta učeničkih zadruga bila je prilika za zaposlenike Zagrebačke županije da kupe sitan poklon ili svoj dom uoči Božića uljepšaju proizvodima koji su produkt vrijednih ruku zadrugara. Imamo balzame, prirodne sapune, mašne, naušnice, kuglice za bor, većinom ti božićne stvari. Mi smo kemičari, mi smo radili ove sapune, balzame i sol. To smo napravili pomoću nekih ulja, maslaca, onda smo to malo stavili u frizer i tako. Uglavnom radili smo to oko 2 tjedna. Danas se predstavljamo ovako sa jednim božićnim turopoljskim podgutnicama. To su radili naši modni dizajneri. Imamo orašare, što je onako zanimljivije za dječicu. Imamo plišane kugle koje smo izrađivali na likovnoj božićnoj radionici s roditeljima pa su nam pomogli, pa ćemo onda te proizvode
prodavati na jednoj na humanitarnoj prodajnoj izložbi. Imamo prirodne proizvode, kozmetičke pakete, labela, sapune prirodne, sol za kupanje, tako, mnoštvo proizvoda. Učeničke zadruge sve su popularnije i u njihovom radu sudjeluje sve više učenika. Pandemija nas je 100-tinjak, imamo 8 sekcija. Manje više tamo gdje su nam organizirane prodaje, u školi za Božić, za Uskrs, sudjelujemo i na županijskim, a evo i na državnim natjecanjima, odnosno smotrama i tako, bome smo vrlo aktivni. Naša zadruga ima 70-ak stalnih članova, od kojih dio se bavi izradnjom samih proizvoda, a dio nas prodajom, izložbama i slično. Naša škola nema samo gimnazijski program, nego imamo i ekonomsku, i strojare, i kuhare, i sada ne nabrajam sve, te imamo više sekcija zadruge. Danas možete vidjeti da smo donijeli kolače koji su radili naši divni kuhari, koji također pridonose radu same zadruge. Kroz učeničke zadruge učenici razvijaju razne vještine i poduzetnički duh. Učeničko zadrugarstvo smatram izrazito važnim, zato što djeca tu nauče nešto što u redovnoj nastavi nemaju baš veliku priliku naučiti. Potiče ih se poduzetništvu, radnim navikama, zaista jedna prekrasna priča. Zašto baš zadruga? Zato što me inspirira njihov duh, gdje se ništa ne radi za neki profit, nego je sve dobrovoljno i sve se radi zbog ljubavi prema poslu. Pa to me zanima, jako je zabavno dok sam to radila, jako mi se sviđaju stvari koje rade. Učeničke zadruge u Zagrebačkoj županiji po brojnosti i kvaliteti proizvoda među najboljima su u Hrvatskoj, a s ove prodajne izložbe zamjenik župana otišao je punih vrećica. Kupili smo se danas ovdje na jednom lijepom događanju, u jednoj dvorani koja obično služi za potpisivanje ozbiljnih stvari, ozbiljnih ugovora. Ja ne kažem da ovo što ova djeca rade nije ozbiljno, ali ipak je malo vedriji duh kad su tu mladi ljudi oko nas. Dakle, Zagrebačka županija izuzetno cijeni rad ovih mladih ljudi. Mi u Zagrebačkoj županiji imamo 44 učeničke zadruge, od toga imamo 38 u osnovnim školama, 2 su u centrima za posebnu skrb, a 4 su u srednjim školama. Te učeničke zadruge su nas prije 10 godina tražile i mi smo proglasili njihov dan učeničkih zadruga. Ove godine je bio u Ivanić-Gradu. Isto tako, kroz njihov rad vidimo da su jako dobri jer na državnim natjecanjima osvajaju dobra mjesta. Ove godine su bilo 5 udruga u Poreču na državnom natjecanju. Jedna udruga je bila najbolja u svojoj kategoriji, jedna je bila druga, što znači da su i na nekakvom nivou cijele Hrvatske jako dobri. No ono što je nama najvažnije, a to je to da u stvari djeca svoje slobodno vrijeme provode vrlo korisno i da rade korisne stvari, što će njima sigurno puno kasnije u životu i koristiti. Mi kao županija normalno da ćemo ih pratiti u svemu ono što će oni od nas tražiti. Ono što znam, a to je da su ovakva događanja uskrsno i božićno promotivna prodaja sigurno njima vrlo interesantna i na neki način dobije neku vrijednost za ono što su oni kroz cijelu godinu radili. Evo ja svake godine ovdje prisustvujem i stvarno mogu reći da su svi ti njihovi uradci vrlo zanimljivi, vrlo inovativni i uvijek je lijepo to kupiti i onda podijeliti nekome kao nekakve poklone. U sve izložene rukotvorine i proizvode trebalo je uložiti mnogo spretnosti i umijeća, što Zagrebačka županija itekako cijeni i prepoznaje, pa su tako ove godine i povećali sredstva koja izdvajaju za učeničke zadruge. U gradu Zaprešiću po prvi put organiziran je dječji doček nove godine. Turistička zajednica pobrinula se za bogat program koji je uključivao druženje s Bakom Mraz, koncert Kim Verson te vatromet. Program dječjeg dočeka nove godine u Zaprešiću započeo je druženjem sa Bakom Mrazu uz razne igre. Evo, spustili smo se danas malo do Zaprešića. Ovi dragi ljudi iz turističke zajednice su nekako željeli dječici osigurati doček nove godine. I evo, u podne ćemo imati vatromet dječji.
prije toga nam Kim Verson od 11 pjeva, a za sada se malo družimo, crtamo, slikamo, dijelimo bombončiće, imali smo potragu za vrećom slatkiša koju je Grinch ukrao, ali to smo već našli, evo, sretno smo ih spasili i gotovo već ispraznili. Tako da evo, veselimo se kako bi najmanji u Zaprešiću i okolici mogli danas uživati u ovom možda mrvicu malo ranijem dočeku nove godine, ali za njih je to sasvim u redu. Mališane, ali i odrasle zabavljala je Kim Verson, koja je zablistala kao pobjednica druge sezone šova Hrvatska traži zvijezdu davne 2010. godine, otkad datira i njen prvi singl. Od nevidljivog blaga je 13 godina i danas ćemo isto čuti, odnosno ćemo svirati tu pjesmu i evo, bit će i neke moje autorske i neke božićne obrade i tako, bit će onako zanimljivo, veselo i za svakog ponešto, evo, za djecu, za mlade, za bake, djedove, mame, tate. Ja se jako veselim što ćemo svi zajedno odbrojavati i evo, jako se veselim što sam napokon. Inače, već mi je jedno dulje vrijeme želja doći u Zaprešić baš za svirat. I evo, napokon se sad ostvarila je ta želja, jer ono, ja sam često ovdje, meni dida ovdje živi, tako da baš mi je bila želja već dugo vremena. I evo, jako sam sretna i bit će zaista sjajna atmosfera. Već se sad osjeti da je onako veselo, vedro. Imali smo sreće da je evo i lijep dan, čak i topal, malo previše topal za ovo doba. Ali evo, stvarno bit će jako, jako lijepo i baš se veselim. Sudeći po dojmovima i posjećenosti, organizacija prvog dječjeg dočeka nove godine u Zaprešiću bila je pun pogodak. Mame, kaj mislite o ovom dočeku? Savršen doček, najbolji doček ikad. Cure, kako se vama dopalo ovo? Lijepo. Kako se tebi? Dobro. Kaj ti je najbolje bilo? Ne znam. Kaj se tebi dopalo? Sve. Reci sretna nova godina. Pa je. Pa evo, drago mi da smo po uzoru po nekim drugim gradovima u Republici Hrvatskoj mi organizirali doček nove godine za najmlađe, za djecu. Nadam se da se dopalo, da smo dobro izvođači su odabrali. Želim našoj djeci i mladima sretnu, uspješnu i zdravu 2024. U Zaprešiću su sa srednjoškolcima i studentima svečano potpisani te im uručeni ugovori o stipendiranju za ovu školsku, odnosno akademsku godinu. Grad Zaprešić dodijelio je ukupno 60 stipendija za ovu školsku, odnosno akademsku godinu. Postojala je i selekcija, što je vrlo važno reći. Evo, njih 60 su ponajbolji od nešto malo manje od 100 apliciranih. Osobita čast i zadovoljstvo što na kraju još jedne kalendarske godine ponajboljima u sustavu odgoja i obrazovanja, učenicima i studentima dodjeljujemo stipendije koje su izborene radom, trudom, marom i izvrsnim rezultatima prije svega. Oni su krem de la krem učenika i studenata u gradu Zaprešiću, oni su ponos grada, promoviraju grad izvan granica našega grada, županije, a neki internacionalno. To je možda jedan ljepši trenutak u godini, rekao bi tako. Srednjoškolcima je dodijeljeno 28 stipendija, od čega 6 deficitarnim zanimanjima. Studentima su dodijeljene 32 stipendije, od toga je 29 za sveučilišni studij, to jest 13 za tehničke i 16 za društvene znanosti. Preostale 3 stipendije uručene su studentima u kategoriji ostalih visokih učilišta. Kako si stipendiju dobio? Stipendiju za izvršnost. Na studiju si? Studiju... Da govorit sa sebi, dakle studijam. Godina. Gdje si išao do sada, u kakvu školu? Do sada sam išao u strukovnu školu u Samoboru. Što je TVZ, pa nam objasni malo?
TVZ tehničko. Velika zahvala njihovim roditeljima koji su očito ulagali u njih i u njihovo obrazovanje. I eto, vjerujem da ćemo na ovaj način, a vi znate da mi ovdje prije svega vrednujemo jedino i isključivo kriterij izvrsnosti, da ćemo i potaknuti neke nove generacije na ovako kvalitetan i progresivan rad. I nadam se neka natjecanja kroz fakultet i sve to. Je li bilo do sad kakvih natjecanja? Biće uskoro sad u prvom mjesecu. Mislim da srednju školu, ono do sadašnji opet. U srednjoj je bilo jako puno natjecanja, da. Što si osvajao na tim natjecanjima? U top 3 mjesta većinom. Evo ga, koliko ti znači ova stipendija i na što misliš ono utrošiti na neke onako izlaske ili ono pomoć u školovanju? Studentima prve godine dodjeljuje se petina, odnosno 6 od ukupno 32 studentske stipendije. Najveći je to broj koliko ih se prema odluci o stipendijama grada Zaprešića može dodijeliti. Ukupan iznos je nešto preko 90.000 eura. Mislim da smo u proteklih godinu dana povisili te iznose, da 100 eura primaju učenici, a 150 eura studenti na mjesečnoj razini. I evo, radimo na tome da i povećamo iznos, a ujedno i broj stipendija koje ćemo dijeliti. Srednjoškolcima i studentima ugovore o stipendiranju uručio je zamjenik zaprešićkog gradonačelnika. U Centru za mlade Bunker u Samoboru održana je svečana dodjela gradskih stipendija za učenike i studente za akademsku godinu 2023-2024. Dodijeljeno je ukupno 115 stipendija. Grad Samobor je na temelju 4 kriterija dodijelio ove godine ukupno 115 stipendija. Dodjelom stipendija grad želi učenicima i studentima olakšati školovanje i studiranje u financijskom smislu, ali ih motivirati za daljnji rad te nagraditi za uloženi trud. Upravo tako, veseli nas ponovna dodjela stipendija. Ono što smo se zacrtali kao cilj je svake godine raditi na broju ili iznosu stipendija i u tome smo pokazali da to kontinuirano radimo. Evo, ove godine 115 stipendija je dodijeljeno. Veseli nas to, to je ulaganje u našu budućnost. Mladi su ovdje izrazito ambiciozni, kvalitetni mladi ljudi i to treba podržavati i nagraditi. Mislim da puno znači stipendija i mislim da ćemo svi stipendisti moći puno, bit će nam lakše sa našim studentskim ili učeničkim životima i možemo ih potrošiti na razne stvari, na primjer opremu, laptope, sigurno treba studentima i bilo što slično. Ovo je samo nastavak gradskih ulaganja u mlade, jer oni predstavljaju budućnost kako samo grada, tako i cijele zemlje. Da, evo, lijepo je vidjeti da imaju kontinuitet od učeničkih stipendija na studentske stipendije i to je dobar pokazatelj da su stvarno toliko kvalitetni i da ih je vrijedilo nagraditi. Ono što bih još voljela istaknuti, od prošle godine smo uveli nove kategorije stipendija, dakle imamo i stipendije za sportaše. Dalje razmatramo za sljedeću godinu kakve će kategorije se uvoditi dalje i sigurna sam da ćemo raditi dodatno na broju iznosa stipendija. Same učeničke stipendije iznose 110, a studentske 160 eura mjesečno, što će uvelike sigurno pomoći svim stipendistima. Povodom božićnih blagdana općina Marija Gorica odlučila se za lijepu gestu te tako darovima razveselila srednjoškolce i redovne studente. Predaja je održana u prostorijama općine. U prostorima općine Marija Gorica održala se podjela poklona učenicima srednjih škola kao i redovitim studentima sa područja općine. Na ovaj način načelnica je htjela obradovati mlade povodom božićnih blagdana. Evo ga, to mi je bila i želja u ova turbulentna vremena, znamo da je bila korona, znamo da je bil potres. Jednostavno nisam ih mogla na neki način okupiti. Danas sam ponosna do neba, vidjeli ste sami, ispunjena dvorana do posljednjeg mjesta, to doista puno govori. Željela sam mlade okupiti na našem području, željela sam vidjeti gdje su, čime se bave, vidimo da studiraju neki su srednjoškolci i željela sam im uputiti čestitku za Božić i Novu godinu i darovati s prigodnim poklonom i ja vjerujem i zaželjeti im puno uspjeha dalje i zdravlja i vidjeli ste sami da zapravo mladost nam treba u našoj općini, ne samo u našoj općini nego u cijeloj Hrvatskoj i opće da to nam je
primarno da ih potičemo, da ih jednostavno na neki način okupljamo i da im velimo da je Marija Gorica njihova. Ja znam da su oni u školi, da puno uče, da nemaju puno vremena, ali dali smo im danas ipak malo bubu u uho da sve što radimo, radimo za njih. Općina je tijekom prijašnjih godina nagrađivala studente i osnovnoškolce, a ovim putem načelnica ih je željela ponukati da se uključe u općinske manifestacije. Ako imali su pravo, mi inače nagrađujemo. Vi znate da mi nagrađujemo djecu za učenje u osnovnoj školi i za vladanje. I učenicu ili učenika generacije, to niz godina već radimo, ali ovo smo svato obuhvatili sve. Ja sam i to i danas rekla moju želju, moje viđenje da sve ono što radimo u općini Marija Gorica doista radimo puno, pogotovo kroz manifestacije. Želja mi je da ih što više vidimo na tim manifestacijama ili kao u obliku da nam nešto dođu pomagati raditi ili da se barem na tim manifestacijama druže. Neki su već bili na Štrudlijadi, neki su već bili na Božićnom sajmu. Ja vjerujem da smo ih i danas na neki način potakli, da je to njihovo, da njima to ostaje i da se nek počne ipak malo više družiti. Jer kako načelnica na kraju podvlači, sve što se radi namijenjeno je upravo za djecu i mlade, jer oni su budućnost općine kao i cijele zemlje. Kuglački klub Zaprešić osim fenomenalnih seniorskih rezultata niže i fantastične rezultate sa svojim mlađim uzrastima. Luka Jakovina i Lana Pavlinec vratili su se s medaljama oko vrata s prvenstva Hrvatske do 14 godina. Pod dirigentskom palicom Miroslava Noršića, Luka Jakovina i Lana Pavlinec imali su odličan nastup na prvenstvu Hrvatske. Evo, imali smo dva natjecanja u dobnoj kategoriji U14, a Lana Pavlinec je osvojila brončanu medalju na prvenstvu Hrvatske, a Luka Jakovina je osvojio zlato, odnosno potvrdio je zlato koje je osvojio u sprintu prije mjesec i pol dana. Pa na prvu se činilo nemoguće, činilo se teško, puno dobrih protivnika, teških protivnika i jednostavno izbacao sam se, vjerovao sam u sebe. Vikend je bio zanimljiv, prvi nastup je bio užas, drugi nastup sam se borila do zadnje kugle i evo, isplatilo se. Konkurencija je dosta jaka bila i evo, sve u svemu sam zadovoljna. U14 je najmlađa dobna kategorija u kojoj se kuglači natječu. To je dobna kategorija gdje je u principu granica odrastanja. Kuglanje je malo tak specifičan sport gdje ljudi, djeca, sportaši malo kasnije sazrijevaju. Tako da tu tek sa 14 do 18 godina u stvari dobijemo formirane igrače koji mogu početi igrati neko ligaško natjecanje, dok u drugim sportovima to ide puno ranije. Tako da za ovu dob oni su pokazali svoju zrelost, svoju snagu, redovitost i stvarno su rezultati opravdali njihov trud i upornost. Iza fantastičnih rezultata ovo dvoje mladih kuglača stoji mnogo rada. Nisu me iznenadili ovoga. Prije svega tu redovitost na treninzima Luka, sad sam gledao malo prije evidencije. Luka mi nije ove sezone izostao ni s jednog treninga. Lana uz glazbenu školu, u školu dolazi redovito na treninge, pokušavamo se krpati, ona je i članica ženskog kuglačkog kluba Zaprešić, znači ona i igra utakmice aktivno zajedno sa Ninom i sa Lucijom i to je sve teško pokrpati, jako puno je termina prostora koji zauzimaju sve te aktivnosti, a jednostavno onda se mora u neki dio dana utrpati taj trening, ne? Jer škola je ipak prije svega. Uvijek pokušavam naći vremena za kuglanje i rado dolazim na treninge, treniram i uživam u tome. Čim se otvorila kuglana sam došla probati kuglat i pronašla sam se u tom sportu. To je upor zato što zapravo ću postati nešto veće u kuglanju, zato što se bavim od malena i zapravo me zanima sport. Pa prije sam trenirao nogomet, ali ispisao sam se jer sam vidio da nije mi baš najveća volja bila za njega. Pa sam tražio druge sportove i kuglanje mi je isticalo se.
Kako si čuo za kuglanje, kako si došao prvi put na kuglanje? Pa gledao sam, ostali sportovi mi se baš nisu dojmili i vidio sam kuglanje i mislio sam, e to je za mene baš. Pored Luke i Lane ne smije se zaboraviti igrača koji već nastupa za prvu momčad Marina Zekića, a koji je također postao državni prvak i to u kategoriji do 18 godina. Sjajno. Dragi naši veliki i mali, nadamo se da ste uživali u emisiji. Budite nam i dalje tako vrijedni i marljivi, a mi se vidimo ponovno za 2 tjedna. Lijep pozdrav!